Ok, možete otvoriti vaše Biblije, druga poslanica Timoteju, trećeg poglavlje, od 14. do 17. stiha. Što Biblija kaže o Bibliji? Što Bog kaže o svojoj riječi? Jednostavno je, Bog kaže da je Božja riječ do statnost. Mi čitamo 14. stih. I kontekst, Pavel je napisao Timoteju, koji je bio pastor tamo u Efesu, i teško mu je bio biti pastor tamo, i Timotej je mislio da on nije dovoljan za to, on nije spreman za to, i on je htio odustati. I Pavel mu je rekao, 14. stih, 13, možemo 13. stih, zli ljudi, on govori o lažnim prorocima, lažnim učiteljima tamo u toj crkvi u Efezu, koji su bili protiv Timoteja. Zli ljudi i varalice napredovaće na gore, varajući druge i sebe. Ali ti stoj u onome što si naučio i o čemu si se uvjerio. Znauči od kojih si naučio, jer od djetinjstva znaš sveta pisma, koje te mogu učiniti mudrim na spasenje po vjeri koje je u Kristu Isusu. Sve je pismo Bogom nadahnuto i korisno za poučavanje, za uvjeravanje, za popravljenje, za odgajene u pravdi, da Boži čovjek bude savršen, spreman za svako dobro djelo. Ova je Božja nadahnuta savršena riječ. Svi su rekli? Amen. Što nam Biblije kaže o Bibliji? Gle, Božja riječ je dostatnost. Dostatnost, 14. stih, za što? Za spasenje. Dostatnost, za što? 16. stih. Za poučavanje, za uvjeravanje, za popravljanje, za odgajanje u pravdi, da Boži čovjek bude savršen, spreman za svako dobro djelo. To se zove dostatnost Božje riječi. I to znači ne trebamo dodati nešto još da djeca može biti spašeni. Ne trebamo dodati ili oduzeti ili editirati Boga da ljudi mogu razumjeti Božju riječ, da kršćani mogu biti odgajeni. Ne. Što nam Biblije kaže o Bibliji? Božja riječ je dostatnost. Zašto? 16. stih. Sve je pismo Bogom što? Nadahnuto. Na grčkom ta riječ je theonustos. Theos, Bog. Nuo, disiti. Disiti, to breathe. Disiti. So, theos znači Bog. Neo znači disiti. Sve je pismo Bogom theonustos.
i zbog toga, gle, Božja riječ je dostatnost. Za spasenje i za posvećenje. Je dostatnost nas voditi po Božoj volji. Je dosta nas, nas učiti sve o Bogu. Je dostatnost za mudrost kad trebamo odlučiti nešto. Je dostatnost propovjediti, predavati djeci, odraslima. Oni koji nisu vjernici, oni koji su vjernici. Zašto? Sve je pismo Bogom što? Nadahnuto. Theonustos. I vi trebate odlučiti u vašem životu da li vi to vjerujete. Ili da li vi mislite, pa ja trebam dodati nešto. To je okej, ali mi smo moderni ljudi. I zbog toga, to je stara, stara knjiga. Ja trebam dodati nešto. Ili oduzeti nešto. Drugim rečima, ti trebaš editirati Boga. To znači ti kažeš, ne vjerujem da sve je theonustos. Ili dobro, vjerujem tu, ali u praksi? Razumite mi? I svi trebamo, svi mi trebamo stati pred Bogom. Svi smo odgovorni na to. Na to. Zašto? To nama je jasno i glasno. Sve je theonustos. Okay? Ali pitanje je, ok, sve je, ja mislim super pitanje je, ok, što su biblijske knjige? Što su to što je sve je? I onda, ja mislim, trebamo vidjeti kako smo dobili te knjige, biblijske knjige. So, što su biblijske knjige? Kako smo dobili biblijske knjige? I onda trebamo li očekivati dodatne biblijske knjige? Drugim rečima, možemo očekivati da ćemo imati 67. knjige usprebi 66 što imamo sada. Okay. Ok, so, prva stvar, što su biblijske knjige? Okay. Sve je theonustos, ok, što su te knjige? 66 knjiga u jednoj knjizi, Biblija, to se zove kanon. Kanon znači norma, standard. Okay? So, znači od knjige Postanka, to je izvještaj od stvaranja, do otkrivenje. Izvještaj o vječnosti. To su biblijske knjige. Interesantno. Ove poglavlje i ovo poglavlje. Samo te poglavlje, nema greha. Ostali, između te, sve o grehu. Biblija ima 1189. poglavlje. Hello! I sve
je Theonustis. Biblija ima 31,173 stihova. I sve je Theonustis. Biblija ima 774,746 riječi. I sve je Theonustis. Kad mi čitamo 16. stih, sve je pismo Bogom nadahnuto. Gle, svaka riječ, svaki stih, svako poglavlje, svaka knjiga. To znači, ako Bog je to nadahnuo, to znači mi kao Božji ljudi trebamo to čitati, razumjeti i propovjedati. Znači, ne možemo oduzeti ni jednu riječ. Ako oduzemo samo jednu riječ, editiramo Boga. Ili ako kažemo, dobro, to je super, ali nije dovoljno, ili nije dostatnost. Opet, editiramo Boga. I super, svaka vam čast taj dan kad stajete pred Bogom. Stari zavjet, 39 knjiga, je podijelen u pet cjelina. Knjige zakone, pet knjiga, od postanka do ponovljenog zakona. Povijesne knjige, 12 knjiga, od Jošue do Estere. Mudrosne knjige, 5 knjiga, od Joba do pjesme nad pjesmama. Veliki proroci, 5 knjiga, od Izaje do Danijela, ili Danijela. I mali proroci, 12 knjiga, od Hošej do Malahije. Hello, sve je Theonustis. Znači, trebamo čitati sve to. Trebamo proučavati sve to. Razumite? Novi zavjet je podijelen u 4 cjeline. 27 knjiga, evanđela, 4 knjiga, Kristov život. Djela apostolska, 1 knjiga, Kristova crkva. Poslanice, 21 knjiga, koliko je Pavao napisao u sili duha? 13 knjiga o tome. Živjeti za Krista. I onda okrivenje, 1 knjiga, Kristov povrata. Hello! Biblija nam kaže, sve je Theonustis. Da li vi sada razumijete zašto ja propovjedim stih po stih po stih po stih? Zašto? Sve je Theonustis. I ne želim biti taj pastor koji je odlučio dodati ili oduzeti od toga. Razumite mi? So, znamo što su te knjige u Bibliji, 66 knjige, 39 u Starom Zavjetu, 27 u Novom Zavjetu. Ok? Sada, kako smo dobili ove knjige? 39 knjige u Starom Zavjetu su bile, slušajte sada, prepoznate i prihvaćene prije Kristovo vrijeme.
ključne reči. Znači, Židovi nisu glasili i nisu rekli, ok, ova knjiga, dobro, to je Božja reč. Ova knjiga, ne, nisu glasali. Oni su prepoznali, oni su prihvaćali ono što je već bio nadahnuto. Kraće možeš čitati ovaj kvot. Nikakav ljudski autoritet, nikako vijeće učitelja, nikada nisu učinili knjigu Staroga Zavjeta mjerodavno. Te su knjige Bogom nadahnute i imale su autorski pečat od početka. Kroz dugu uporabu u židovskoj zajednici njihov autoritet je bio prepoznat i pravovremeno su dodavane u zbirku kanonskih knjiga. Dokazi jasno podupiru teoriju kako je hebrejski kanon bio utemeljen još prije kasnog prvog stoljeća nakon Krista. Ne, ne, prije Krista. To bi trebalo... dobro, pardon. Yep. Više nego vjerojatno već u 4. stoljeću prije Krista, a sigurno ne kasnije od 150. godine prije Krista. Bravo, pardon, moj hrvatski nije baš. Da li vi razumijete? Okay? To je Stari Zavjet. Okay? Kako smo dobili biblijske knjige, Stari Zavjet? Oni su prihvatili, prepoznali ono što je već bio Božja reč. Isto tako Novi Zavjet. Glavni razlog za taj zaključak dolazi od samih Židova, koji su od 4. stoljeća prije Krista nadalje bili uvjereni kako je Božji glas prestao govoriti Izraelu. Da, mi znamo, posljednja knjiga u Starom Zavjetu je Malahija. I nakon Malahije, do Novog Zavjeta, to je bravo, negdje oko 400 godina. To se zove, ne znam, tajna godina. Ili silent years. Tihe godine, ok? Gdje Bog nije nadahnuo više reči. Do Novog Zavjeta. 400 godina. Ok? Tiha. 4 stoljeća tišina. Yes, tišina, bravo. 400 stoljeća tišina, hvala ti. Ok? I što o Novom Zavjetu? 27 knjiga, Novi Zavjet, gle, su bile, što? Prepoznate i prihvaćene do 350. 400 nakon Krista. Ok? Da, nakon Krista. Ok? I gle, što R.C. Sproul je rekao. Crkva je prepoznala, priznala, primila i pokorila se kanonu Svetoga pisma. Pojam koji je crkva koristila vječju bio je recipimus, primamo. To znači neki crkveni sabor nije glasio i nije rekao, ok, to i to. Da li vi me razumijete? To je vrlo, vrlo bitno. Ajde, druga Petrova, prvog poglavlja. Okay. Opet, što nam Biblija kaže o Bibliji? Druga Petrova, prvo poglavlje, 20. i 21. stih. Mi čitamo. A ovo najprije znajte. Nijedno proroštvo pisma ne smije se tumačiti na svoju ruku. Mi znamo da Duh Sveti je nadahnuo Božju riječ preko negdje oko 40 autora, ljudska autora. Ali, Biblija nam kaže
Da Duh Sveti nije samo bio izvor Božje riječi. Duh Sveti je što? Zaštitao Božju riječ. Drugim riječima, Petar nije imao pravo kad Duh Sveti je počeo nadahnuti Božju riječ preko Petra. Petar nije imao pravo, o, ja mislim to. Ne. Duh Sveti, koji je bio izvor, isto tako je bio zaštitar. I zbog toga, 20. stih, a ovo najprije znate, nijedno proroštvo pisma ne smije se tumačiti na svoju ruku. Jer nikad nije bilo proroštvo navješteno što ljudskom voljom, nego su potaknuti Duhom Svetim govorili Božji ljudi. So, isto tako kako Duh Sveti je bio izvor Božje riječi, isto tako kako Duh Sveti je zaštitao Božju riječ, kad ljudi su napisali sve, isto tako Duh Sveti je zaštitao te knjige koji su bile prepoznale, priznale, primile, pokorile. Da li vi vjerujete da Duh Sveti je nadahnuo Božju riječ, da ili ne? Da li vi vjerujete da Duh Sveti je zaštitao Božju riječ? Da neki čovjek nije samo raba, ja mislim, ja ću to napisati. Ne! Da li vi vjerujete da isto tako Duh Sveti je zaštitao svaku knjigu koja je bila Božja riječ? Već je bila. I Duh Sveti je vodio ili donio te knjige kršćane. Da li vi razumijete to? Zašto je to bitno? Rimokatoličko viđenje kanona. Nepogrešiva crkva. Interesantno, je stvorila i odabrala kanon. Klasično protestantsko viđenje kanone pogrešiva crkva. Zašto? Mi smo ljudi. Je primila i prepoznala kanon. Da li vi vidite razliku? Velika je, opet, možemo čitati, 21. stih, jer nikad nije bilo proroštvo navješteno što? Pa, oni idu protiv toga. Nego su potaknuti Duhom Sveti. Isti Duh Sveti, koji je nadahnuo Božju riječ, je zaštitao Božju riječ i je dao Božju riječ crkvi. Kao John MacArthur, obilježna kanonostva. Kako su, kad ljudi su primili te knjige, da li su imali kao neke obilježje, da su mogli kao, ok, primimo to, to nije zašto, to nije. A prva stvar, svaka knjiga ili poslanica je trebala biti od prepoznatoga proroka ili apostola, kao njegov pisac. Naprimjer, Krešo, on je u ranoj crkvi i on je dobio neku poslanicu od Miro. Čekaj, ko je Miro? Nikad nisam čuo Miro. Nema šanse. Primimo nešto kao od Jasne. Jasne? Ne.
Ne. Okay? So, to je bila jedna obilježja. Okay? Obilježja, ja? Obilježja. Ili netko povezan sa njima. Luka, na primjer. Luka nije bio apostol. Ali on je bio sa Pavlom, koji je bio apostol, na Pavlovo misijanskog putovanja. Isto tako Marko. Marko nije bio apostol, ali Petar mu ga je mentoritirao. So, kad rana crkva je primila nešto od Marka, čekaj, Marko, on nije. Aha, on je bio sa Petrom. Da li vi razumijete? Druga stvar. Svaka knjiga, svaka poslanica je trebala biti prepoznata kao usklađeno sa drugim knjigama koji su nesumnjivo dio kanona. Naprimjer, mi smo čitali prošli tjedan o Abrahamu. Kako on je u Starom Zavjetu, kako je bio spašen, on je vjerovao Boga da će Mesija doći i Bog mu je uračunao pravednost. To je jasno i glasno. I sada neka poslanica dolazi ranoj crkvi i kaže Abraham je bio spašen vlastitim trudom, po njegovim djelima. Nema šanse. Razumite mi? I zbog toga vi ste čuli taj film Tom Hanks, Da Vinci Code. Da Vinci Code, ja mislim, ima izvor od neke poslanice koji nisu u Bibliji. Poslanica Mary Magdalena, poslanica Thomas i sve. Te poslanice su svugdje i bili su svugdje. Ali nisu bili priznale. Zašto? Zbog toga što nisu bile u skladu s drugim poslanicima i knjigama. I onda, treća stvar, svaka knjiga, svaka poslanica treba biti prepoznata kao božanski nadahnuto i autentično u ranoj crkvi. Naprimjer, biskup Polycarp, on se zvao. On je bio učenik Ivana Apostola. So sad, Ivan Apostol, on je mrtav, apostoli su mrtvi. I Polycarp je bio učenik Ivana. I sada neka poslanica dolazi, na primjer od Mary Magdalena. Polycarp kaže, čekaj. Ivan, moj mentor, apostol, nikad nije govorio o ovoj poslanici. Čak, gledaj što piše tu. Da Isus je imao odnos s njom. Ne. Da li vi razumijete? Da li vi razumijete? Opet vam kažem, Duh Sveti je zaštitao sve. I zbog toga John MacArthur kaže, dakle, kada se razna crkvena vijeća sastala u crkvenoj povijesti kako bi razmotrili kanon, nisu glasovali za kanonanstvo pojedine knjige, nego su je što? Prepoznali, razmatrajući ono što je Bog već napisao. Ima smisla, ha? Čekaj, vi mislite da Bog, svet Bog, će daj nama, grešnici, odgovornost odlučiti što je od Boga, što nije od Boga. Hello. Nema šans, no chance, bravo.
Ok? A što je o apokrifi? Zato što Rimska katolička crkva i Pravoslavska crkva, oni imaju u njihovoj Bibliji 66 knjiga, ali plus, okay, više knjige koje se zove apokrifi. Apokrifi literally znači skrivenje stvari, ali to sad znači podmetnuto, ne nadaknuto, heretično. Što su te knjige apokrifi? 14 povijesnih knjiga stvorene tijekom među zavjetnog razdoblja. A posljednja knjiga u Starom zavjetu, Malahija. Okay? Do Novog zavjeta, koliko godina? Negde oko 400 godina. To se zove tišina. 400 godina tišina. Ove knjige su bile zapisane tada. Okay? Osim možda dvije knjige koje su bile zapisane malo kasnije. Okay? I sad, ove knjige nama daje puno povijesti što se dogodilo u ovo vrijeme. Ali, Stari zavjet, hebrejski prevodi nisu nikada uključivali apokrife. I ja mislim, Židovi, oni bi znali ako, na primjer, Makabejci, oni su Židovi heroje. Oni su napravili nešto vrlo posebno za židovski narod. Kada? U ovo vrijeme. I možete zamisliti, bez obzira da su Makabejci heroji za Židove, Židovi nisu uključili te knjige od Makabejca. Zašto? Nisu usklađeni sa drugim knjigama. I nisu napisani od prepoznatog apostola ili proroka. Okay? Grčki prevod, Stari zavjet, hebrejski spisa, to se zove Septuaginta. To je bio napisano negdje između 200 i 150. prije Krista, opet u ovo vrijeme. Oni, ovaj prijevod, je uključio apokrife. Hebrejski prijevod ne. Grčki prijevod. Prije toga nema šanse. I pravi Židovi nisu prihvaćali apokrifne spise. Izgleda kako su neki grčki Židovi prihvaćali apokrifne spise, ali nedavni dokazi bacaju sumnje na to da su i grčki Židovi prihvaćali apokrifne spise. I gleda sada. Nijedan odlomak iz apokrifa nije spomenut od Novi zavjet pisaca. Apostoli, Djela apostolska, mi vidimo puno propovjedi od Petra, od Pavla. Nijedan put nisu govorili o nekim stihovima iz apokrifa. Nijedan odlomak iz apokrife nije spomenuto od Isusa. Naprimjer, Luka, 24. poglavlje.
Nakon što Isus je uskrsnuo, on je govorio sa svojim učenicima i gledaj što je rekao, 25. stih. Tada im on reče, o bezumni i sporoga srca za vjeru u sve što su navještali, ha? Proroci! Mi smo vidjeli ranije kako je stari zavjet podijelen, jes? Zar nije trebao Mesija to trpiti i tako ući u svoju slavu? I gle sada. I počevši od Mojsija, prva pet knjiga Starog Zavjeta, i svih proroka i apokrifa. Ne. Od Mojsija i svi proroka protumačio im je što stoji pisano o njemu u svim pismima. 44. stih, opet mi čitamo. On im reče, ovo je ono što sam vam govorio dok sam još bio s vama. Sve se treba ispuniti što stoji napisano o meni gdje? U Mojsijevom zakonu, kod proroka i u psalmima. Mudrost, knjiga mudrosti. Sve je u starom, što mi imamo. Ali gle, on nigdje govori o apokrifima. Da li vi vidite? Zašto mi ne priznajemo apokrif? Hebrejski židovi nisu. I vi razumijete, naš novi zavjet je isto kao katolički i pravoslavci. Naš stari zavjet je isto, osim oni su dodali ove knjige, apokrife. Razumiješ mi? So, oni su dodali 39 knjiga plus 14 knjiga, stari zavjet za njih. Okay? So, apokrifi. Dobro, ti nisi heretik ako čitaš nešto za povijest u apokrifi. Okay? Ali nikad neću propovijediti iz apokrifi. Zašto? To nije theonustis. Okay? To je povijest. I to je okay. Možete čitati kako su Makabejci bili hrabri i kako su spasili, naravno u sili Boga, kako su spasili Boži narod. Ali te knjige nemaju Boži autoritet. Nisu nadahnuli. Ok? All right? Super. So, mi smo vidjeli što su knjige, biblijske knjige. Mi smo vidjeli kako smo dobili te knjige. Ljudi su glasali za te knjige? Nisu. Ljudi su primili već ono što već je bio napisano. So sada pitanje je, trebamo li očekivati dodatne biblijske knjige? Što mislite? Vi mislite ne. Sad ćemo vidjeti. Hajmo. Ponovljeni zakon, 4. poglavlje. Prije nego Mojsije je umro, Boži narod, Izraelci, su bili istočni obećene zemlje. Istočni Jordana rijeke i Mojsije njima je propovjedao posljednji put sve što Bog već njima je dao. I mi čitamo tu, Bog je rekao preko Mojsije ljudima, drugi stih, ništa nešto dodajte,
zapovjedima što vam ih dajem. Niti išta od njih što oduzmite, nego izvršavajte zapovjedi gospodina Boga svojega što vam i dajem. Mi to vidimo. Ajde 13. poglavlje, prvi stih. Opet, Bog je rekao preko Mojsije ljudima, držite savezno sve što sam vam zapovjedam. Što vam zapovjedam. Ništa tomu nemojte što dodavati, ništa od toga ne što oduzmati. Ok? Ajde mudre izreke. Isto tako, mi čitamo 30. poglavlje, 5. i 6. stih. Bog je rekao, svaka je riječ Božja čista istina. Mi smo to vidjeli prošli put. On je štit onima koji se u njemu kriju. Njegovim riječima nešto pridodaje ništa, inače te kazni. I stoješ tu kao lažač. Tri puta u Starom Zavjetu mi vidimo, Bog je rekao ljudima jasno i glasno. Ne smijete dodati ili oduzeti od riječi što Bog već njima je dao. I onda u Novom Zavjetu mi vidimo tu istu zapovjed u staroj knjizi Biblije, Otkrivenje, u starom poglavlje, 22. poglavlje, 18. i 19. stih. Posljedna knjiga, Bog je rekao preko Ivana, apostol Ivan, drugi apostoli sada su već bili mrtvi. Ivan je to napisao u sili duha negdje oko 95. nakon Krista. Nakon ove knjige, kad ova knjiga je bila završena, Ivan apostol je umro. Apostoli su bili gotovi. I gle što Bog je rekao preko Ivana. 18. stih. Svjedočim svakome koji čuje riječi proroštva ove knjige, 66 knjiga. Ako tko što, ha? Dometne ovome. O, interesantno. Gle što Bog je stavio to. Bog će njemu poslati zla opisana u ovoj knjizi. A u Starom Zavjetu, kad smo čitali prije, vidi, Bog nije to njima rekao. Isto tako, 19. si, jako tko oduzme od riječi knjige ovoga proroštva, Bog će oduzeti njegov udio na stablo života i u svetome gradu u čemu je pisano u ovoj knjizi. Opet, Bog je dodao nešto. U Starom Zavjetu tri puta Bog njima je rekao, ne smijete dodati, ne smijete oduzeti. Ali samo to. Ali tu, u posljednji knjizi, Bog njima je rekao, ne smijete dodati, ne smije oduzeti. Zašto? Ja ću vas kazniti. Zašto je to bitno? Mi znamo u Starom Zavjetu, dva puta Bog je rekao u ponovljenim zakonom, ne smijete, ne smijete. Ali znamo, nakon ponovljenih zakona, bile su više knjige. Isto tako, mudre izreke. Bog je rekao, ne smijete, ne smijete. Mi znamo, nakon mudre izreke su bile više knjige. Onda što? Izgleda da u Starom Zavjetu, kad Bog je to rekao, on je to rekao zbog toga što on je htio da oni su razumjeli
ono što Bog do tada njima je dao. To je Božja riječ. Ne smijete se igrati sa Božjom riječju i ne smijete oduzeti. I Bog je continued, nastavio dalje završiti kanon. Okay? Zašto? U starom zavijetu tri puta Bog njima rekao ne smiješ, ne smiješ. Ali nije njima warned, upozorio kaznu. Samo tu. Zašto? Posljedna knjiga. Gle sada. Knjiga Postanka, okrevljenje. Su savršeni početak i kraj pisma. Zašto? Knjiga Postanka počne prije svega. Right? I onda dolazi u naše vrijeme. Okrevljenje završi naše vrijeme u svijetu i ide u vječnost. So, knjiga Postanka od starost, od past creation, prije postanka, okay, do postanke i dalje, otkrivenje, život, nakon svega. Da li vi razumijete? So, Postanka i okrvenje su savršeni knjige kao bum. Razumite li? Druga stvar. Tišina nakon Malahije, koliko godina? 400. Je bio kralj starog zavjeta. I onda tišina. Do novog zavjeta. Isto tako, tu učitamo okrvenje, to je to. Sad imamo što? Tišinu. Tišina. Okay? Tišina nakon posljedne knjige starog zavjeta, tišina nakon posljedne knjige novog zavjeta. Isto tako, službe apostola i proroka su bile što? Temelje i završene su. Zašto ne bi mi očekivali više knjige? Well, Postanka, okrivenje su savršeni tu. Isto tako, tišina, isto tako. Ako bi sada Bog htio nadaknuti još jednu knjigu, ko bi Bog izabrao napisati to? Nema nikoga, nema apostola, nema proroka. Efežanima. Drugo poglavlje. Gledaj što Biblija nam kaže o tome. 19. i 20. stih. Tako dakle, više niste tuđnici, ni došlaci, nego ste sugrađeni sveti i Božji ukućani. Nazidani na što? Nazidani na temelju koga? Apostola i proroka. Recite mi, ova kuća ima temel dolje. Što onda? Da li ćemo imati drugi temel? Ne. Kad temel je gotov, temel je gotov.
Što je temel crkve? Apostoli i proroci. Ali gle, a u gaoni je kamen sam Krist Isus. So, zašto ne očekivamo više knjige u kanonu? Nema apostoli proroka. I mi ćemo pričati više o tome, ja mislim, nauka crkve, to će biti dio toga. Nema danas apostoli, proroci su umreli, i isto tako apostoli su umreli. Okay? Ali interesantno, danas neki pastori kažu da oni su modernski apostoli. Super. So, to znači vi imate pravo napisati 67. knjiga u Bibliji. Come on. Ajde, Judina poslanica prije otkrivenje. Polobrat Isusa, Juda, gledaj što on je rekao, treći stih. Ljubljeni, kako mi je veoma na srcu da vam pišem o našem zajedničkom spasenju. Smatrao sam potrebnim zbog lažnih učitelja tada, smatrao sam potrebni potaknuti vas pismom da se što? Da se borite za što? Na grčkom gle, to znači za ovu vjeru. Za to, za istinu. Na grčkom kaže tis alethes. The truth. Tajt istina. Trebamo kao kršćani se boriti za tis alethes. Ta tu istinu. Koja je, ajde čitajte, jednom zauvijek. Jedna riječ na grčkom, hapax. Hapax. Znači jednom zauvijek. Da se borite za ovu vjeru, ovu istinu, koja je što? Hapax. Jednom zauvijek predana svetima. Trebamo li očekivati još jednu knjigu? Ne. Jednom zauvijek već imamo. Isto tako, Biblija govori o Isusu. Što on je učinio. Hapax. Jednom zauvijek. Miro, reci mi, očekivaš da trebaš žrtvovati Isusa svaki dan? Da ono što on je učinio nije bio dovoljno i zbog toga trebaš ga žrtvovati svaki dan? Nema šanse. Zašto? On je žrtvovao jednom zauvijek. Hapax. Isto tako, mi imamo Božji kanon koji Bog nam je dao. Jednom zauvijek, hapax. I trebamo se boriti za to. Ne između nas. Ne trebamo se boriti između nas ili između ljude. Trebamo se boriti za to. Okrvenje. I zbog toga, posljedna knjiga, posljedno poglavlje, posljedni apostol, Bog je rekao, 18. i 19. stih, svjedočim svakome koji čuje riječi proroštve ove knjige. Ako tko što dometne ovome, Bog će njemu poslati zla opisana u ovoj knjizi. I ako tko oduzme od riječi knjige ovoga proroštva, Bog će oduzeti njegov udio na stablu života i u svetome gradu o čemu je pisano u ovoj knjizi.
otkrivenja daje ozbiljna upozorenja o dodavnu ili oduzmanju od pisma. I zbog toga ne očekivamo više knjige. I oh, by the way, rana crkva, gdje su bili ljudi koji su živjeli sa apostolima, koji su učili od apostola, oni su rekli, 66 knjiga, to je to. So mislim, mi imamo dovoljne dokaze biti tvrđi. Ono što imamo je dostatnost. I što to znači? Kako Bog govori nama? Tu. Bog nikada neće govoriti nama izvan kanona. Zašto? Ako Bog govori tu, izvan kanona, to se zove novo otkrivenje. I gledaj što Bog je rekao. Ne. So Bog nikad neće učiniti nešto protiv Božje reči. Bog je rekao jasno i glasno tu. To je to. Dok Isus se vrati. Malakija, onda tišina. Otkrivenje, tišina. Malakija, tišina, dok Isus je došao prvi put. Otkrivenje, tišina, dok Isus dolazi drugi put. To je to. So, Isus neće govoriti vama preko snova. Preko snova. Neće. Isus neće govoriti vama preko vizije. Isus neće doći na Jarun i sedite s vama in the grass, u travu, i imati roštio s vama. Isus neće govoriti nešto tajnu vama. Zašto? To se zove novo otkrivenje izvan Biblije. I by the way, ako ti imaš večeras viziju od Isusa, i Isus navodno ti je rekao nešto, kako možeš provjeriti da je to bio Isus? To ne piše. Ali, ja vam kažem sada, sve je Božje pismo nadahnuto. Theopneustes. Da li je to istina? Kako znate? To piše. Možete provjeriti. Razumite mi? Izvan Biblije nešto navodno od Isusa, od Boga. Ne možemo provjeriti. Da li je to stvarno od Boga? Pa čekaj, Andrej, ja znam puno ljudi koji imaju vizije danas i sve, super. Valjda oni imaju. Ali pitanje je od koga? To nije od Boga. Ma kako možeš to reći? Gledaj što Bog je rekao. Okrvenje, to je to. So, mi smo ljudi o ovoj knjizi.
Ne idemo lijevo, ne idemo desno. Božja riječ je theopneustis i zbog toga je dostatnost za sve što trebamo. I zbog toga mi poučavamo da Božja riječ je savršeno dostatno za otkrivanje Božje volje Božjem narodu. Da li je to istina? Mi poučavamo. Božja riječ je savršeno dostatno za spasenje i posvećenje Božjeg naroda. Da li je to istina? Mi proučavamo. Božja riječ je savršeno dostatno za opremanje Božjeg naroda za Božji posao. Da li je to istina? Mi poučavamo da Božja riječ je savršeno dostatno za vođenje Božjeg naroda u življenje i slavljenje Boga. Drugim riječima, mi kao oni reformirani ljudi, tada mi kažemo u vezi sa Božjom riječ sola scriptura. Drugim riječima, Božja riječ je dostatnost. Amen.